5. prosinca 1991. bio je tragičan i za branitelje i civile osječkog prigradskog naselja Tenja, posljednjeg hrvatskog mjesta koje je u Domovinskom ratu palo u neprijateljske ruke. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća podno spomenika hrvatskim braniteljima, Tenjci su se prisjetili 56 stradalih sumještana, od kojih se za njih 16 još uvijek traga. 25 godina kasnije emocije su jednako jake. S jednakom tugom i boli Tenjci se prisjećaju 56 svojih sumještana, branitelja i civila koji su izgubili živote u Domovinskom ratu. Sve je u Tenji započelo dosta rano, početkom ljeta 1991. 7.7. dolazi do prvog, ajmo reći s naše strane, hrvatske strane, da probamo osloboditi taj okupirani teritorij. Međuvremenu postavlja se vojska i imamo prvog hrvatskog branitelja koji je poginuo, zove se Đuro Kiš. Tenje je jedno od prvih mjesta koje je osjetilo snagu velikosrpske agresije ovdje u istočnoj Slavoniji. Tu je na osječkom području počeo rat, kako bi se reklo, jel? Dosta hrabro smo se držali, imali smo neke pomoći iz drugih dijelova iz Hrvatske i tako. U okviru svojih mogućnosti vrlo dobro i vrlo hrabro smo se držali. Rano započelo, a kasno završilo. Tenja je posljednje hrvatsko mjesto koje je u Domovinskom ratu palo u neprijateljske ruke. Tog 5. prosinca hrabri branitelji više nisu mogli zadržati ljudstvom i oružjem izrazito nadmoćnijeg neprijatelja. Dosta gadno, sjećamo se, kako ne, s ponosom i slavom, ali neprijatelj je bio u tom trenutku jači i morali smo se izmjestiti na pričuvni položaj. Moram napomenuti da je Tenja posljednje palo mjesto u obrani Republike Hrvatske. Inače iz Tenja 56 branitelja, to je 56 ljudi je dalo svoj život na oltar domovine i položilo za slobodnu Hrvatsku, a od tih 56 i danas za 16 ljudi još uvijek ne znamo gdje su. Moja mama i tata završavaju vode iz kina sala u kojem gdje će biti danas sutra memorijalni centar. Znači oni jednostavno njih odvode u pravcu Čelija, znači kod Bobote ih ubijaju, tamo je zakopavaju i da bi vadili pred mirnu integraciju 1998. godine vade i ostatke kosti pale to vam je ekskluziva, pale u Sarvašu, Ciglani, u pećima. I kako onda nakon ovakvih priča nastaviti dalje s normalnim životom? Teško, ali druge nema. Tenja je s godinama zaliječila barem dio svojih ratnih rana. Pa danas život u Tenju se stabilizirao. Tenja je mjesto koje je uistinu ugodno za življenje. To pokazuje stalni dolazak mladih ljudi u naše mjesto i vjerujemo da ćemo ovom izgradnjom infrastrukture i jednostavno još uvijek doprinijeti tome da se u Tenju doseli još više ljudi i da bude intencija širenja Tenja prema ispajanju samom sa gradom. S Osijekom, kojeg se početkom prosinca te 1991. godine najžešće branilo upravo u Rosinjači, Antunovcu i u Tenji.